Poštovani gledatelji, dobar vam dan. Ovo su vijesti Dobrovačke televizije. Danas smo za vas izdvojili sljedeće. Bosna i Hercegovina odlučila za obilazim u Dubrovnik. Svakako neću komentirati poteze ministarstva u susjednoj državi. Od prošlog tjednog prekida sjednice 18 točaka dnevnog reda na čekanju. Još uvijek odrađujemo one potrebne konzultacije kako bi se prevladali svi nesporazumi. Novitate ispred hotela Lero. Hotel Lero će dobiti 4 mjesta na ovoj strani, a ovo se mjesta natrag vraća sanitatu. Ministarstvo prometa i komunikacija Bosne i Hercegovine raspisalo javni natječaj za izradu projektne dokumentacije potrebne kako bi se kroz tu zemlju gradila dionica buduće Jadransko-Jonske autoceste, iako o tome još nema konačnog dogovora s Hrvatskom. U Bosni i Hercegovini htjeli bi da se ova dionica gradi kao nastavak Dalmatine od petlje Počitelj na Neretvi preko Popovog polja do Trebinja i granice s Crnom Gorom. Financirala bi se iz fondova Europske unije temeljem javno-privatnog partnerstva, a nadaju se pomoći i potpori Hrvatske. Pa svakako neću komentirati poteze ministarstva u susjednoj državi. Oni imaju pravo raditi ono što misle da je njima dobro i da je njihov interes. Ja ću naglasiti da je po važećim prostornim dokumentima Republike Hrvatske, autocesta od Ploča ide preko teritorija Republike Hrvatske do Osojnika i izlazi u teritorij Bosne i Hercegovine. I mi smatramo da ta trasa treba biti dio buduće Jadransko-Jonske autoceste, da je to interes ove županije, ali isto tako smatramo da je to interes i Republike Hrvatske. Građanima ideja autoceste do Dubrovnika očigledno izgubila na važnosti. Bolje da oni naprave nego mi, jer mi para nemamo. To nije dobro. Daleko smo onda od autoputa. Ne bi pripajalo bi se tu na Osojnik, isto je Osojnik u gradu, brate. Usti, neka ide, samo neka bude cesta. Imamo preuzak teritorij za 4 trake i sasvim dobra ideja je to. Po meni je to dobra ideja. Ja iskreno, iako taj most, mislim, je nešto što bi svi mi volili, u stvari volili bi spojiti Dubrovnik. Pošto nemamo para, bolje je da oni naprave. Ipak, riječ je o nacionalnom pitanju, pa će odluka i službene reakcije prema vladi Bosne i Hercegovine još malo pričekati. Doista, kad bi se dogodilo da se bude koristila neka druga trasa, ova županija bi ostala u prometnoj izoliranosti, što nikako ne možemo prihvatiti. I ja ću o tome naravno razgovarati s ministrom Butkovićem, a i s drugima. Ministar dolazi za par dana tu u Dubrovnik, pa će to sigurno biti jedna od tema. Ostaje za vidjeti hoće li vlada i sabor dijeliti jednak stav kao i župan, pogotovo kada se predsjednik sabora Željko Reiner vrati sa službenog posjeta Bosni i Hercegovini. Predsjednik gradskog vijeća Mato Franković dan nakon prekida 19. sjednice najavljivao sljedeću već ovog ponedjeljka, no nije održao riječ. Istražili smo gdje je zapelo i zašto je 18 točaka dnevnog reda stavljeno na čekanje. Izmjena i dopuna odluke o komunalnom redu, prihvaćanje kolektivnog ugovora za predškolski odgoj i obrazovanje, produljenje dozvola za obavljanje autotaksi prijevoza. Sve su to manje znane točke dnevnog reda koje čekaju vijećničku većinu. Točan datum nove sjednice još nije poznat zbog pregovora koji su u tijeku. Još uvijek odrađujemo one potrebne konzultacije kako bi se prevladali svi nesporazumi i naravno kako bi se održala nova sjednica gradskog vijeća. Vjerujem u narednih negdje 10 dana, ne dalje od toga, dakle, da će se održati sjednica gradskog vijeća. Franković se nada uspješnoj sjednici na kojoj bi se usvojile sve prijeko potrebne odluke. Upitno je koliko će to biti moguće jer je dolazak DDS-ovih vijećnika još uvijek neizvjestan. Mi smo tu. Nadam se da ćemo se odazvati sjednici gradskog vijeća. Prema tome to ne znači da ćemo u svim točkama imati iste stavove. Za razliku od DDS-a, u svoj su dolazak na sjednicu sigurni vijećnici HSU-a. Smatram da vladajuća koalicija mora stvoriti kvorum da bi se vijeće moglo održati. A kad to bude, to, i ako bude sljedeća sjednica ovakog, na ovakav način sazvana i ovako odziv, bude, mi ćemo se ponašati na isti način. Podsjetimo, do rušenja kvoruma na protekloj sjednici došlo zbog izostanka HNS-a i DDS-a te odlaska SDP-a i HSU-a. Po kuloarima se priča kako su sporna imenovanja u kinematografima i Dubrovačkom simfonijskom orkestru, a tko će uspjeti natjerati vodu na svoj mlin bit će poznato za 10 dana, ako suditi po najavama predsjednika vijeća.
Polaganjem vijenaca i Dubrovnik se sjetio žrtava Blajburga, ali i stratišta na ovom području. Blajburške egzekucije kao i likvidacije na Orsuli i Daksi trajan su spomen na stradanja hrvatskog naroda sredinom prošlog stoljeća. Okupili smo se na domobranskom groblju da bismo obilježili tragediju Blajburga i Križnog puta koja je odlukom Sabora postao kao spomen dan u Republici Hrvatskoj. Ne smiju se zaboraviti ni rane Dubrovnika u tom razdoblju. Nažalost, za Dubrovnik Križni put je započeo ulaskom partizana 18. listopada 1944. godine u Dubrovnik, kada su prvo ubijeni mladi domobrani na Orsuli, a nakon toga na Daksi ubijeno 54 za sada poznatih iskopanih ostataka. Predstavnici grada iskazali su svoj pijetet. Pa evo, danas smo odali počast kao i svake godine domobranima, onima koji su dali živote za obranu svoje domovine, kao što im i samo ime govori. Dakle, ljudima koji su svoj život položili za našu domovinu Hrvatsku. To radimo, kao što sam rekao, i svake godine i radit ćemo naravno i u budućnosti. Trajan spomen žrtve iz prošlosti koja je teme sadašnjosti u Dubrovniku živi i dan danas. Problem parkinga u Dubrovniku očito opterećuje i hotelske kuće. Nakon što je ispred hotela na Vojnoviću osvanulo desetak blokiranih parkirnih mjesta, javno se zapitala kako je moguće kupiti parking. Prvi čovjek sanitata pojasnio je ovaj oblik poslovanja svoje tvrtke. Pravne osobe mogu podnijeti zahtjev, maksimalno 10% parkirnih mjesta u jednoj ulici može biti rezervirano, ali zahtjeva uglavnom nema puno obzirom da su cijene dosta visoke. Ipak potražnja opada. Pa kroz godine cijene su rasle i zadnjom odlukom gradskog vijeća cijene su povećane čak za 100% i u posljednjih nekoliko mjeseci došlo je do značajnijeg pada broja rezerviranih mjesta. Od svih zakupljenih parkinga, onaj na Vojnoviću ipak najviše bode oči. Hotel Ero ima značajniji broj mjesta, odnosno 14 rezerviranih parkirnih mjesta, što je posljedica ugovora koji je potpisan 2007. godine između Lera i županijskih cesta, dok je još ulica Ivo Vojnovića bila pod nadležnosti županije. No, ni ovo nije dugog vijeka. Sporazumno smo raskinuli ugovor sa Lerom upravo jutros i svih 14 mjesta će biti uklonjeno sa desne strane ceste. Lero će dobiti novo rješenje, ostaće samo 4 rezervirana mjesta. I samog hotela potvrdili su raskid ugovora. Dogovor sa sanitatom, znači sporazumno je raskinut ugovor koji je potpisan još 2007. godine. Hotelu ipak ostaje dovoljno mjesta koja zadovoljavaju njegove potrebe. Dovoljno je najviše zbog autobusa koji su svakodnevno tu ispred hotela i stvara se dosta veliki prometni čep na Vojnoviću, a zbog loših poslovnih odluka u prošlosti, nemam reći, sad natrag vraćamo mjesta gradu. Više parkirnih mjesta sigurno će se svidjeti samim građanima koji su ovaj put profitirali. Županijski HNS predlaže uvođenje licence za korištenje taksi stajališta i to po cijeni od 25.000 kuna. Više o informativnom bloku kolegice Marta Vukadin. Licence za korištenje taksi stajališta u gradu Dubrovniku trebale bi se dodjeljivati po principu najbolje ponude. A HNS predlaže da početna cijena za godišnju licencu bude 25.000 kuna. S obzirom na izjave i optužbe za korupciju od strane pojedinih predstavnika dubrovačkih taksista, iz HNS-a smatraju kako bi se na ovaj način zaštitio dignitet gradskog vijeća i nadležnog povjerenstva. Domaći teren ipak nije donio sreću dubrovačkom stolno-teniskom klubu Libertas Marin Color, koji je u drugoj finalnoj utakmici odigranu jučer u Gospinom polju izgubio od ekipe gradskog stolno-tenisačkog kluba Zagreb. Pituri su drugi put zaredom viceprvaci Hrvatske. Okupljanje maturanata povodom završetka školovanja sutra 17. svibnja tradicionalno će se obilježiti dan maturanata. Policija će od ranih jutarnjih sati pojačano nadzirati mjesto okupljanja, posebno u zonama škole, te na svim javnim mjestima i poznatim okupljalištima mladih kako bi ova proslava prošla bez narušavanja javnog reda, bez oštećenja tuđe imovine i drugih oblika nedoličnog ponašanja pojedinaca. Sutra na programu Dubrovačke televizije ne propustite pogledati emisiju Iz srca Europe. Gosti su zastupnice u Europskom parlamentu Dubravka Šuica, Dietrich Zilc i Frano Prcela. Sve ove i ostale vijesti pratite na našoj internet funjestri. Ni prevrtljivo vrijeme nije smetalo mnogim obiteljima koji su u prirodi na Babinom Kuku proslavile svoj dan.
Društvo Naša djeca Dubrovnik već dugi niz godina povodom Svjetskog dana obitelji organizira obiteljsko druženje i natjecanje na otvorenom. Obitelji dolaze igrat se, družit se, a najspretniji osvoje neke nagrade, a nagrade dodjeljuju sponzori, naši ugostitelji. U kakvim su sve igrama uživale dubrovačke obitelji? Ukupno će se okušati u 6 igara. One su dosta lagane, to je pikado, tronogo trčanje koje je nešto kompliciranije, pogodi gol, ima jedan mali poligon, imamo jedan veseli sladoled neobični, imamo nabacivanje kolutova i vidit ćemo svi zajedno kad to odrade, kad ih bodujemo, na kraju ćemo proglasiti najobitelj ove godine koja bude najuspješnija. Kako braća i sestre često nemaju isto mišljenje, nije tajna, ali kad su u pitanju sport i zabava, to je recept za pobjedu. Bilo mi je najlakše nogomet jer tako često igramo nogomet, najteži mi je ovaj ovdje poligon, mi smo ovdje česti gosti, već 4 godine zaredom dolazimo. Najviše mi se svidi ovaj poligon zato što se čini dosta teško i izazovno, pa je onda to dobro za natjecanje. Najteže mi je bio ovaj sladoled zato što smo se morali provlačiti kroz one krugove, kroz one obruče koji stalno padaju. U vremenu kad tehnologija sve više razdvaja ljude, društvo Naša djeca Dubrovnik još je jednom podsjetilo na ljepotu obiteljskog druženja u prirodi. Ovog vikenda slavlja nije nedostajalo. O čemu se točno radi, pogledajte u prilogu koji slijedi. Truda, rada, volje i entuzijazma bile su dovoljne da udrugu mladih Orlando dovedu do 17. rođendana. Ja mislim da su svi sretni i zadovoljni, mislim imali smo puno problema, sad smo bar na pola rješavanja toga. I evo, pozitivna atmosfera, lijepi koncerti i puno toga dobroga na put. Uvertira u rođendansko slavlje pripala je sastavu Consolidate, dok su bendovi Rogato Podne, Material Damage, Mistika i Zebre publiku zabavljali na sam dan slavlja. Naša želja je da Udruga mladih Orlando i Klub Orlando bude jedan multimedijalan prostor u kojemu će se susretati novi mladići i djevojke koji žele kreativno i autorski doprinositi na bilo koji način, bilo to stvarati glazbu, slike, fotografirati. Brojne generacije su prošle i bile sastavnim dijelom udruge, a mnogi od njih još uvijek rade i stvaraju prava umjetnička djela, te na taj način pridonose kulturnoj, obrazovnoj i glazbenoj sceni grada. Sretan rođendan najboljem klubu, najbolje udruze na svijetu, Orlando. Sretan rođendan 17. Orlando. Sretan rođendan Orlando. Sretan rođendan klub Orlando i još 100 godina minimalno. Šaljemo najljepše čestitke i sve najbolje klub Orlando za obljetnicu koja već jes. Sretan rođendan klub Orlando. Od kad postoje, jel, 99. Sretan ti 17. rođendan. Sretan rođendan! Sretan ti rođendan! Bogat sportski vikend je za nama. Bazen u Gružu preuzeli su mlade plivačke nade na međunarodnom mitingu Zlatni Orlando. Na 11. izdanju ovog natjecanja sudjelovalo je oko 370 plivačica i plivača iz 25 klubova koji dolaze iz Crne Gore, Albanije, Bosne i Hercegovine i naravno Hrvatske. Ovo natjecanje je bitno za plivački klub prije svega radi organizacije, ovo što sam već rekao da je tradicionalno natjecanje, da nam dolazi puno gostiju. A što se tiče nekakvih rezultata, nama je bitno to natjecanje kao jedna provjera u ljetnoj sezoni u 50-metarskom bazenu. Naše glavno natjecanje je državno prvenstvo koje se održava krajem 7. mjeseca, tako da nam je ovo sad odlična provjera da vidimo gdje smo u ovom momentu. O tome koliko su spremni naši plivači svjedoči broj medalja koji ostaje u gradu. Sada na 100 crown zlato u kategoriji, još sam osvojio zlato na 50 crown, 100 delfin, na 100 leđa sam srebro i evo jučer na 100 leđa isto zlato. Osvojio sam medalju na 150 leđno i na 100, 200, 400 crown. Znači, natjecanje mi se jako svidjelo i konkurencija je vrlo, vrlo velika. Čestitamo našim plivačima i želimo im uspješno državno natjecanje i još puno godina Zlatnog Orlanda.
Poštovani gledatelji, bilo je to sve za danas. Ne zaboravite pogledati detaljnu vremensku prognozu koja slijedi nakon vijesti. Do sutra, srdačan pozdrav!